Dobro večer svima. Dobro nam došli, dragi prijatelji, dragi pjesnici i pjesnikinje. Moje ime je Marijana Mrvoš i ja sam danas u ulozi direktorice festivala. Mi vam se izvinjavamo, imamo malih tehničkih problema, naime nećemo večeras imati razglas. Ja se nadam da ćete nas dobro čuti i da će sve proteći u najboljem redu. Znači, ove godine družimo se po drugi put i družimo se dvije večeri. Večeras ćemo se družiti sa dragim pjesnicima i pjesnicima iz Novog Zagreba. Ono će nas opčariti svojim riječima, svojim emocijama, a ima stvarno jako dobro radova, to morate priznati. Sutra ćemo se također družiti sa pjesmom, bit će to predstavnici nacionalnih manjina, neko će predstaviti svoje nacionalne pjesnike, a neki će se predstaviti sa suvremenim pjesnicima. Tako da vjerujem da ćemo uživati i večeras i sutra. Ova večer, kao što smo rekli, ovo je drugi projekt festival i večeras nas nosi naziv Pjesma je lijek. Kao što sam vam rekla, imat ćemo pjesnike i pjesnike iz Novog Zagreba. Sutrašnja večer nosi naziv Neke raznoliko, neke veselo. Naziv je sa vrlo snažnom tradicijom, koja čvrsto vjeruje u budućnost i još više vjeruje u svoju bolju budućnost. Ima izrazito snažno civilno društvo, pa su tu razni skorci, krugovi, kulturne, polovna, društva i drugi. Večeras je ovdje s nama prvi čovjek naselja Svete Pare, gospodin Boris Tiha, koji je predsjednik vijeća mjesnog odbora Svete Pare i ja ga lijepo molim da se približimo u pozornici i da otvori naš festival. Hvala lijepo. Dozvolite mi prije svega da vas sve srdačno pozdravim i želim vam ugodan boravak u našem naselju u Svetoj Klari. Evo, mi smo malo čuli od gospođe nekakvu statistiku naših naselja. Ima nas zaista gotovo 18.000 i posebno nam je drago da ovakva jedna večer se danas dogodila eto u ovom našem naselju u Svetoj Klari. Stoga zahvaljujem organizatoru video portalu Rotor što je odlučio ovo večer drugi festival nakon prvoga koji je održan u Blatu održati upravo ovdje u Svetoj Klari. Nadasve sam siguran da ćemo se ugodno zabaviti, stoga svim autorima koji će danas se prezentirati želim puno uspjeha. I na kraju jedino mi još preostaje da drugi festival poezije internacionalu u Svetoj Klari proglasimo otvorenim. Živjeti! Hvala gospodinu Borisu Kuku na ovom javnom lijepim riječima i evo, sad smo slučajno otvoreni. Nećemo imati sljedeće govornike, već ćemo našu večer krenuti s pjesmom. Na početku samog festivala s nama su članice Njemačkog pjevačkog zbora Zagreb. Danas večeras je s njim voditeljica gospođa Linda Emi Lovčević. I da li je sa vama gospođa Marina Šoška? Je, možete mi hvala lijepo. Poštovanje, dobro večer svima, dragi prijatelji, cijenjeni gosti. Iznimna mi je čast i veliko zadovoljstvo sudjelovati na drugom međunarodnom festivalu poezije ovoga puta u Svetoj Klari. Čast mi je predstaviti nešto smanje u obliku Njemački pjevački zbor Zagreb, Deutscher Sänger Chor Zagreb, koji djeluje već 22. godinu, osnovan je 1996. godine i djeluje u sklopu zajednice Njemaca u Zagrebu u Republici Hrvatskoj. Vrlo kratko, zbor su osnovali Vukovarci tijekom teških ratnih godina, glazba je zvonka radost, kako kažu, glazba liječi i srce dušu. Kroz zbor je prošlo jako puno i eminentnih hrvatskih umjetnika, zbor je puno putovao, na repertoaru imamo oko 150 pjesama njemačkih, austrijskih autora, starogradskih pjesama, hrvatskih pjesnika, dakle, djelujemo svekolike muzičke izričaje.
Zbor je nastupao na smotrama nacionalnih manjina, imali smo čast nastupati i u sklopu domova kulture, nastupali smo i u sklopu kultur tradicionalne organizacije RAP, susreti kultura njemačkog govornog područja u gradu, u Ulmu, u Gracu, u Brezničkom Ulmu, u Varaždinu, u Ivancu i tako. Zbor je dobio mnoge nagrade i priznanja. Još jednom hvala na pozornosti, uživajmo zajedno, kako sam i na početku, ovog svog kratkog izlaganja rekla, glazba liječi i srce i dušu. Zbor vodi gospođa profesor Melinda Ilija Ovčarić, dugogodišnja voditeljica Spiritus Moments Zbora. Koristim prigodom da su ime svih članica i članova najsrdačnije gospođi profesor Ilija Ovčarić zahvalim na suradnji, na dobrom zdravlju i silnoj energiji koju je uložila u ovaj zbor. Zbor je inače preuzela mlada profesorica Suzana Ovčarić-Rajić, koja je nažalost iz opravdanih razloga večeras ne nazvaću u priredbi. Srdačno vas pozdravlja, majstra Ovčarić iz Zbora. Hvala.
nama je gospođa Dalka Andriš. Ugostiteljskog turističkog učilišta i Šećerna Bara je predsjednica festivalskog žirija. To je gospođa Karolina Martinuš, ravnateljica Doma za starije osobe Sveta Ana na Solunu. Samo vrijeme koje prolazi. U njemu je zapisano sve.
Ali pamtim samo one sretne, svijetu ostane za sobom, još tu. Želim sunce svakog dana, žubo rijeke, povjetarac koji lagano nas nosi. Jel to puno što od života traži? Nadam se da nije. U životu treba biti skroman, to je moja misao što mi vole. Ma volite da ide, a znaš da srce me i dalje boli. Dođe barem u moje snove, možda kad to pozdravim. Thank you.
snil, da spet veliko odlična sem ja, jer čul sem, da tam sunce lepše sija. Z rokami svojih čudej sem delal, žalil se nisam, jer čovjek sem vredan. A u kolišu je teško i nekaj vidiš čini. I pesmu sam zgubil, strajski svet u toga nima. Kad noći mjeseca gledam, manj nikdo malo vidim i čujem kaj to perka peči ili samo malo stara lesa što ti. I babica su štrutle spektri, znam da je sučela je tak peka. I hiža je topla jer peć gori, oko nje ste si i dedek i babica u pesmu ti. Sine, ja sam, gde trebao sam biti, popeli se nešći morali. Ali, dragi moj dečec, velim ti te ja, nigde na svijetu sunce tako lijepo nasjava, kao doma je naše, na zelenu pravdu, na palačak zemlje, naše najveće glavu. Dobro Bogu molitvu uputi da čuva na dom od svih miluća ljudi. Gledaj se, gorice, čriježnje, kako svijete u bregu, i ti treba bi zaista u jednom sredinu. Isto napravila bi ja, gdje vrnem se doma, ali dragi Bog da. Ja sam sve lijepo pozdravila. Dolazim iz područnice umirovljenika Lučko Ježdovac. Pjesme pišem već dosta dugo. Sudjelovala sam prošle godine na prvom festivalu poezije u Lučkom. Osvojila sam drugo mjesto. Poslušajte ovo večeras pa odlučite. Zagreb. Zagreb moj rodni grad. Tak imam te rada. Tu čuje se dragi naš kraj, u tebi rodila sam se ja i zauvijek ostala mu tvoja sva. Zagreb, Zagreb, moj beli grad, tak lijep i ponosan si znaj. Tebe krase tvoj trgovi i fontani, ti nemaš nikakve mane. Ti imaš Savu, Bundek i Jarun, imaš i katedralu, Jelačić plac. I bar, a tu je i mala kavana. Gornji grad i kamenika vrata, tu je i sabor i vlada i crkva Svetog Marka, uspinjača koja te na Ilicu vraća. Tu mlado svoju provela sam ja, jer ti si moja sreća sva. Zavod moj za nikad na svetu, ja menjala te meni, jer ti najveći i najveći su meni. Zavod je postala putu i staro svoju provela uspinjača. Vukovar, grade mili, tuđini su tebe bili, mnogi za te krv su lili, ponosno za tebe oni su pali i život svoj dali. Ponosan i lijep ti si, mome srcu drag si, život tu se budi, u tebe vraćaju se ljudi. I križevi bijeli tu su, ponosno stoje na zemlji toj, ne znaju se broj. Idem tebi, grade mili, u ruci mi svijeća i stručak svijeća. Poklonit ću se tu za sve one što su pali i za Hrvatsku našu život dala. I jednu sam izdala jednu ljubavnu zbirnicu, jel? Ljubavne jame. Piše mi dale, imam mnogo brojnih pjesama, mnoge su mi uglazbene, pjevaju sve u porovima i tako dalje. Pjevala sam u
i dobila sam mnogobrojne nagrade za moje vlastite pjesme. Eto pa jedna, najviše pjevam za ljubav jade. Tajno je ljubav. Mogli smo mi mnogo više da si htio ti. Srce si mi otrovao, ne zaboravi. Oči i rose duša pati kad se sjetim ja. Da sam tebi cijelo dala jednoga proleća. Kad su cvale u mom vrtu ruže crvene, ubrao si ti najljepši, samo za mene. Još je čuo misao u srcu, ali uvelu, zašto nisi više sa mnom, ja punem u sudbinu. Ti si tajna, moja tajna, a život prolazi. Nikad nikom neću reći da smo se voljeli. Ali jednom kad sve prođe i kad ostaneš sam, dođi k meni, poskrivnički, da na srce svoje da. Kad te ljubim na svoj način, oči su ti sunca sjaja. A ti, dotakni me nježno, poljubi onako kako znaš, rasprosti me po duši svojoj i zagubi me čvrsto. Pa neke riječi, pjesma što ju voliš, bude za mene. Srce moje nek ti utočište bude kao topli, mali, samo ti si sunce mog života, moj najdraži sjaj, jer duša si, duše moje, i znaj, dolazi ti za uvijek. Meni je jedna tužna, pa ako ću suzu, pustiti ispričavnost. Meni posebna, jer sam iz ovog kraja.
godine pred tobom stojim. Ostala bez rođenih svojih plače i molim. I sad, kao mala, proljetni cvijet otvoreni, otvara ti srce, teško mi je bez mojih. S tobom želim podijeliti sve što se voli, jer samo ti dijeliš sa mnom sve radosti i sve voli. Samo ti, ti si moj gospodine, snagu mi daješ. I pružaš mi ruku svoju kad je najteže. Na put ljubavi tako me srčano vodiš. Isuse moj, i uvijek ti nadamno diješ. Kada mi je loše, ili kada mi dobro krene, znam da si jedino ti, gospodine, s meni. I pjevam ti pjesmu što imenom tvojim se zove, i živim za sve naše lijepe susrete nove. Jer tvoja je ljubav besmrtna i bezkraja. Samo tebe svjetlo mog života vidim. Klanjam ti se i noću i danu, tebi, mom Isuse. Samo s tobom, radostan je život moj gospodine. Radim se kad s tobom počinam. Na putu do cirkve, novo sprosnočka svaka.
drži, koji putom sve stočno. Susjedova kucka kad je varu jaku laje, pa ti njene tajne nesvjesno objave. Jer i ona putra ima samo priznat reći, sa susjedom preko puta krade na sreći. Ona po nedelu ide cirku se pomoliti. Čime njoga stupi van ne prestaje zboriti. To je znočka krenu levo, a je levo isto. A kje njemu fug na desno, da bi se izborišća. S pajdašicom svojom tak se je pravdala, zbog suseda i zbog kuma, pa se zaključila. Sluti ona kaj bi moglo biti tu na stvari. Sused je na levo skrenu, za ljubečne mari. Pobjeći od svega želim, zavisu ja svoju spuštam, zaboravu se prepuštam. Daj, učini i ti isto, mi ničiji sada isto. Zaboravu se prepusti i zavisu svoju spusti. Ovo vrijeme naše je, redi ljubav čarobne, zanosna i ljubavna, boginja sam, tvoja ja. Ti me miliš u kosi, ljubiš mi po brze i oči, slušaš šak moje duše, vidiš da se zdrovi duše. Za nas sudan postoji, jednu drugom smo dovoljni, ljubavi se predaju, zavisu ne podižemo. Druga pjesma je Dođi, šutnjo me dodiri. Kad sretneš ljude što mi sude, hrabro pred njih stani, reci par praznih riječi, nasmiješi se i kreni. A sve lijepo što imaš, čuvaj, daruj sebi, meni, pusti da budem ti nešto što nema početak i kraj. Zatvori vrata za sobom, pusti me da ti pričam, što mi znači tvoje oči, tvoje ruke, dobiti. I hvala ti, zvijezdo sjajna, što si sa neba pala, ovog časa, ovog trena, u moje ruke, baš ti. Dođi, šutnjo me dodirni, u svoje srce mi stavi, vrijeme neka stane, naše duše nek se stope. U svijet ljubavi prepun, sada me ti povezi i pusti, da budem ti nešto što nema početka ni kraja. Dođi, šutnjo me dodirni. Ja sam Zdenka Lovicin, dolazim iz podružnice Sopot. Pišem pjesme od svoje se. Prvu pjesmu sam napisala u moje 70. Sjajna izroni iz mraka i put joj pokaže kojim treba poći i
beskrenu svemiru, negdje između neba i zemlje, sad jedna zvijezda blista, sjajna i čista, i slijedi svoju svijetlu zraku, da se nikad više ne izgubi u nama. Debela sam. A što mogu? Dobro mi je, vesela sam. Glavno. Glavno da mi muž ne prigovara. Ne znam, da li mi vidi? I mi se tako sviđa. Ha, pa i me možda vada. Pa ništa. I meni se kod njega baš sve ne sviđa. Znam da voli druge gledat, a s jednom se čak i viđa. Ha, ništa zato. I ja za crku ponekom. Jedan sused iz mog kvarta često šeće svoga harta. On mi gleda na učinjaka, ja se pravim, ne vidim vas. Ali ipak oko trzne i komadi srca krzne. No, ja idem da sve ipak sam u šalu. Više a moj sused dalje gleda, ja se pravim da ne vidim, a mi ipak jako paše da se i ja nekom smijem.
Na istoku zora rudi, crveno je jutro, dan se budi. Sunce što se zorom javlja, donosi nam novi dan, da odnese noćni san. Poslije noći smene, vraća život, obnavlja vrijeme. Jutro drago što nam ptice budiš, gdje ptičica smene budi, da im uz tijek jutra sretno bude. Budi, budi, sve pospane ljude. Miris jutra, tvoja rosa, ljepotu i snagu nam daje, da nam jutro duha i ravno traje. Na granama što se lišće javlja, ljepota zavedila jutra, dušu i oči nam otvara. Jutro raspjevamo, prirodu obnavlja. Ptičice od drveta do drveta skakuću, a šareni reptili u cvijeću i drveću brzo se nađu. Sokovi cvijeća život im daju i oni su sretni što sve se budi, vole oni kada zora rodi. Sunce svoje zrake na sve strane daje, pjesmom svojom pozdravenom šalje. Raste trava, raste cvijeće, sretna je pčelica što na cvijet stječe. Sve je sretno raspjevano, pozdrave proljeću šalje, sve sa živi i prirodi pozdrave pjesmom dana. Hvala. Hvala gospođi Kapci.
Čerina iz Ivara, mnoga su. Ja sam Ivima, rukoma takne, a ono ne da da se odmah. Gleda na nježno, heroično ljuza. Oblači vješto do svoga ljuza. Nas dvoje znamo što nas to znači. Hvala.
jer mora tu glasno čitati i slažem se s njom, jer je svaka pjesma večeras bila posebna, svaka pjesma večeras je dodirnula srce i dušu, govorim u svoje ime. I najteže što večeras bude, bude odabrati onoga koje najbolje. Svi ste bili prekrasni. Hvala vam da ste obogatili nama, slušačima, ovo divno veče. Svaki je doista dodirnuo naše srce. Plesnoj i eto, družimo se, putujemo, pjevamo, plešemo, sviramo,
Drugi žele pet još. Ja ću probati to onda nekako kroz rad u domu umirovljenika.
izabrali da budu od ugljene mjesto i došli došli u pjesniku, zato što su pjesme imale naravno vrlo jednostavan naslov i mislili smo da progovaraju neče vrlo jednostavno, ali zapravo za svakoga stiha krilo se nešto dugogubno i nešto posebno. Iako su naslovi bili krajobrazne tematike, odnosno pejzažne tematike, oni su uvijek govorili o nekakvoj ljudskoj osobnosti. I to su pjesme koje su nosile naslov More i ja, i Pahulja, i upravo je gospođa Marija Gruković. Sad smo gotovi. Zahvaljujemo se našim žiriju, njihovoj odluci i na razlici koji su večeras uložili. Hvala vam puno. Također, želimo čestitati svim sudionicima, a posebno želimo pozdraviti oni koji su za koje bi našli danas donijeli odluku da su podijelili prvo, drugo i treće mjesto. Hvala gospođi Katarini Zimura na njenom predanom životu radu. S time, naša
poezije i na koji način ste odabrali slavu? Prvo se moram zahvaliti organizatoru što je zapravo omogućio da večeras uživam u velikoj ljepoti koja je stavljena na papir, koja je stavljena ta umjetnost koja je stavljena u pjesmu. Dakle, bila sam pozvana od gospodina Zvonka da budem večeras u komisiji, u posudbenoj komisiji i rekao mi je samo slušaj srcem i odluči dobro. Dao mi je najteži zadatak kojega sam mogla u životu imati jer je moje srce večeras bilo na strani svih ovih ljudi koji su čitali svoje pjesme. Doista su bile iznenađujuće, lijepe, iznenađujuće su dopirale doista do srca. No, ipak je trebalo odabrati. Imali smo sreće što je u komisiji, su bile ljudi koji su svojoj profesiji profesori hrvatskog jezika, profesori ravnateljice škole. Dakle, oni koji imaju u svakodnevnom radu upravo tako polje prosvjete i oni su sa nešto stručnim znanjem mogli dati prednost nekome. Eto i tako smo odabrali troje ljudi, ali naravno čestiti. Gospođo Galović, možete li nam reći koliko dugo pišete i otkud vaša ljubav prema poeziji? Pa, pišem još 13 godina, tako 20 godina. Povremeno, recimo, tak za svoju dušu. I tako, što mi je baš posebno lijepo. A rečete, pišete i na Stanovu i na Kajkavskom nariču? Da, u zadnje vrijeme sam ušla na Kajkavskom. Čula sam izvanredne kritike da ste bili izvrsni. Žirio se nahvalio, naravno, peteročlani žirio odlučio tako kako je odlučio, ali evo, ja vam se isto zahvaljujem i samo i dalje nastavite pisati. Pa hvala im što tako mislim o mojim pjesmama, a meni je već velika čast da sam sudjelovala na festivalu poezije i pogotovo našem Novom Zagrebu gdje mislim da treba biti više kulture, više kulturnih događaja, tako da mi je drago da sam sudjelovala, već je to za mene jako veliki uspjeh. Hvala vam najljepša. Hvala vam. Gospodine Maza, možete li nam reći koliko dugo se bavite poezijom i otkud ljubav prema poeziji? Pa evo, počeo sam pisati sa punih 18 godina. Sad imam 70. Znači, kad se javila prva ljubav, onda sam i napisao prvi sonet. I od tada vidio sam da imam sklonost za pisanje i to sam onda u svojoj mladosti tako krenuo. Sad u zadnje vrijeme kad sam otišao u mirovinu, više sam se tome posvetio, izdao sam dvije zbirke svojih pjesama koja nosi naziv Zapad i druga Pozdrav kumu i sada pišem radove za treću pjesmu. Hvala, a recite mi, sonet je jako teška forma, jeste li imali možda u mladosti kakve uzore? Da, u školi kad smo učili Francesca Petrarku i Franca Prešerna, onda sam vidio kako su oni pisali svojim ljubavnicama, ja doduše nisam imao ljubavnicu, ali eto, ljubav se u meni stvarala, stavio sam početna slova od Zadane ili od te djevojke koje sam poznavao i tako sam dobio sonet. Akrostih. Tako je, a onda sam poslije napisao cijeli sonetni vijenac. Znači od 14 tih praktički pjesama. A možete li nam reći žanrovski vrste koje vodi? Je, točno. Ja pišem pjesmi vjerskog sadržaja, domoljubnog sadržaja, rođen sam u Slavoniji, isključivo pišem na standardnom jeziku i pišem o svojoj Slavoniji, o svom djetinjstvu i to kako je sve zapravo krenulo i počelo. Zapravo vrlo interesantno, jer je tematski jako raznoliko. Raznoliko, da. Tako i kad mi urednik stvara knjigu, onda mi isto podijeli na tri dijela moju knjigu da bi se znalo koje pjesme kojem dijelu pripadaju. A recite kako vi vidite ovo večer, možete li nam nešto reći o vašim dojmovima?
Pa jako lijepo, ugodno sam iznenađen. Prvo, ja sam imao predstavljanje svojih knjiga puno puta. I najvažnije za nas je onaj pljesak i najvažnije da li će taj pljesak odati. A ovdje sam bio ugodno iznenađen kad sam vidio zapravo koliko je ovdje ljudi i koliko se bave zapravo pisanjem i pjevanjem i koliko žele tu sudjelovati i doći od ova dva zbora i od mi koji smo bili koji nešto pišemo. Čestitam uredniku i vidim da je okupio oko sebe dobre ljude koji su evo sve ovo večeras napravili da čovjek nema ništa osim pohvale za reći. Zapravo vi svi živite poeziju. Tako je, to je moje i sadašnjost i moja budućnost, jer vidim sad, to je isto jedna nova ljubav u starim danima koja me zapravo drži i pokreće. I dok bude u meni te ljubavi, vjerujem da će biti u meni i života. Hvala vam najljepše. Molim i drugi put, hvala. Gospođo Gregore, čuli smo u najavi da ste sudjelovali prošle godine na festivalu poezije u Lučkom i da ste osvojili drugu nagradu. Pa recite mi kako je to bilo? Pa evo, ja pjesme pišem već dosta dugo, pišem ih negdje od 2001. godine. Pišem i ljubavnu tematiku i ovako nešto što sam danas pročitala. Bilo je lijepo. Bilo je lijepo, recimo, bilo je isto puno sudionika. Isto su bile i nacionalne manjine, kao što će tu sutra biti. Ne znam, ja velim opet, za tamo sam odabrala neku drugu temu, što su, mislila sam da će ta tema više odgovarati. Dobro, osvojila sam tamo drugu nagradu. Danas sam odabrala neke prigodne pjesme, recimo o mojem Zagrebu, mojem rodnom gradu. Odabrala sam pjesmu o Vukovaru, budući da je se o Vukovaru toliko priča i sad dolaze dani sjećanja na pad Vukovara. Možda sam to riješila, ne znam, jer imam i ljubavnih pjesama, dvije su tu pjesme koje sam predala, međutim u zadnji čas sam zamijenila za ovu pjesmu za Vukovar. Mislim da niste pogriješili, sudeći prema reakciji publike, vaša pjesma je doživjela mnoge aplauze. Tako da, evo, ja vam od srca čestitam, bilo jako emotivno i ova prva pjesma o Zagrebu. Podsjetili ste nas na sve ljepote našeg grada i zašto mi volimo Zagreb. Iznijeli ste sa svojom dušom tu pjesmu, a ova druga posebna pjesma o Vukovaru, i sami ste rekli, sad se približavaju dani Vukovar, svakako niste pogriješili. Želim puno uspjeha i da se prijavljate dalje na razne festivale i pišete. Hoću, ja samo pišem stalno, velim, evo, pišem od 2001. godine, kako je moj suprug doživio moždani udar i kako sam morala ostati uz njega. Pa onda, najveće, kad ja imam slobodnog vremena, kad ja sve to spremim, onda ja pišem. Publika je zaista prepoznala vaš trud i vaše emocije, vaše srce. Hvala. Hvala.